Pa prvo bi čestitao Dinamu na pobjedi u Astani. Puno to znači za hrvatski nogomet da ćemo vjerovatno imati ekipu koja će prezimiti u Europi. Što se tiče Dinama, svi znamo tko je šta je Dinamo, da je to ekipa sastavljena od reprezentativaca više zemalja. Ali i oni sami znaju, a mi sami znamo da njih očekuje teška utakmica u ponedjeljak. Biće sigurno teže nego Astani, jer ja mislim da smo ovog trenutka mi u boljem stanju nego Astana i da vjerujem u svoju ekipu i da će dati maksimalni angažman na toj utakmici i da ćemo ponoviti utakmicu kao što smo igrali prošlo protiv Lokomotive u Zagrebu. Hvala trener. Marko, neka tvoja očekivanja u ovoj utakmici? Pa mislim da će biti teška utakmica za njih i za nas, a mislim da ćemo mi sve dati od sebe, da ćemo biti koncentrirani i da, to je to. Roj, koliko se promijenila momčad od onog tvog debija zapravo protiv Dinama u prošlom krugu prvenstva, koliko si uspio naprijediti situaciju u ekipi? Pa evo sad, od kad sam ja preuzeo ekipu, prošlo je sad malo manje od 3 mjeseca, znači malo više od 2,5 mjeseca. Upoznao sam ekipu, upoznao sam i igrače, znači sad znam i njihove dobre i loše strane. Vjerujem u ovu ekipu, ono što sam i rekao i prije, ona i prijašnja pauza nam je loše došla, ova nam je dobro došla, to smo pokazali na prošloj utakmici i gledajući kroz te sve treninge ovaj tjedan, dečki stvarno dobro rade, znači ja ih nisam vidio nikad u boljem izdanju nego što su sada. I zato vjerujem da mi možemo ponedjeljak napraviti dobar rezultat. Poznati ste dobro iz Dinamo, radili ste i tamo. Koliko je ova momčad tela drugačija od ona vaša, ona je vaš Dinamo, koliko je drugačiji do ovoga? Pa Dinamo je uvijek Dinamo. Dinamo je kvalitetan i bio je prije i kvalitetan je sad. Normalno je bio po meni i prije kvalitetni, ipak su otišli ti reprezentativci kao što je Livaković, Ivanušec, Šutalo, sad da ne nabrajam i dalje, ali oni i dalje imaju kvalitetne igrače. S time da ovu jesen imaju malo problema, skloni su tim oscilacijama, ali još uvijek su oni po meni i najjača ekipa u Hrvatskoj, ali to ne znači isto da ne mogu i nekad i kiksat protiv manjih, kao što smo i mi. Tako da još ne bi baš puno sad se osvrto na njih, znači ja uvijek gledam svoju ekipu, nadam se da ćemo biti na nivou prošle utakmice, da ćemo imati maksimalnu taktičku disciplinu i da ćemo dati sve od sebe u toj utakmici u ponedjeljak. Kako se suprotstaviti ekipi koja u Koprivnici nije izgubila od 2017. Pa kako se suprotstaviti, to vam ja neću sad reći. To ćete vidjeti u ponedjeljak, znači mi radimo to na taktici svaki dan, znači idemo da i ono što sam malo prije rekao, da imamo tu taktičku disciplinu, jednostavno tako možemo protiv Dinama i nadam se da ćemo biti u dobroj, to je realizatorskoj formi, kao što smo bili na prošloj utakmici, puno radimo na završnici i nadam se da ćemo, imat ćemo sigurno izglednih prilika na utakmici, nadam se da ćemo iskoristiti i da ćemo uzeti nešto. Nema Lepinjice, koliko je to hendikep za vas, na koji način ga namjestiti? Lepinjica je odličan igrač koji nama puno znači u veznoj liniji, ali imamo i druge igrače koji mogu njega nadomjestiti i ja se nadam da će i to napraviti. I tako da ne treba žaliti za bilo kojim igračem, imamo dosta širok kadar i nadam se da je igrač ili igrač koji će ući umjesto njega da će obaviti svoj dio posla. Brazilac Kaldemir stigao je sa reputacijom pojačanja očekivanog, međutim evo nismo ga vidjeli nekoj ozbiljni ulozi, o čemu se tu radi? Pa dobro, Claudemir je igrač koji ima ozbiljnu karijeru iza sebe. Znači ušao sad malo u godine iskusne, on imao malo problemi sa ozljedom, bio 2-3 puta i ozlijeđen u ovih 3 mjeseca, bio nešto i bolestan, tako da dosta i izbivao sa treninga, tako da nije ulazio u neku ozbiljniju konkurenciju do sada. Dobro, evo tu je Marko s nama, pa on se uspio nametiti ove sezone postati standardan. Uz Božića iskusnog koji je sad produljio ugovor, znači tvori dobar stoperski par, pa kako si ti zadovoljan s njegovim igrama, odbranom općenito? Pa zadovoljan sam, da nisam zadovoljan bi igrao. Ali Marko je znači mlad igrač koji napreduje, isto koji upija naše savjete. Znači on će biti sve bolji i bolji, ako će biti normalno u glavi, ali ja se nadam da hoće. On to pokazuje svakim treningom, svakoj utakmici i sigurno ga čeka velika karijera. Po meni,
ali kažem, mora ispravljati neke stvari koje ona dostaju, ali to je kod svakog mladog igrača, to je faza odrastanja i nadam se da će on to i shvatiti, ali kaže kako i trenira i kako igra, on je skoro zadovoljio. Može još malo Dinamo s Petkovićem, bez njega nije ista momčad. Ti znaš, radio se s njim, pa možeš reći što je Dinamo s Petkovićem, koliko su oni opasni zapravo sa njim. Da, znači svi znamo ko je Petković, reprezentativac Hrvatske i nije ista ekipa sa njim ili bez njega. Znači on puno, znači Dinamo može najviše od svih. Znači Dinamo, jer dosta rade preko njega, dosta on ulazi u te međuprostore, dosta proigrava, puno lopti zadrži, skoči, tako da mogu reći sve najbolje njemu. Evo, Marko će imati s njim dosta posla, kako ti gledaš na? Mislim da je on između dva najbolja špica ovdje u našoj ligi i mislim, puno sam ga gledao i na svjetskom prvenstvu i ove godine, znači dobar je špic i ja moram to raditi što radim, dobro se postaviti i jako čvrsto biti u duelu. Kako se tebi čini, koliko je to zahtjevna liga, teška? Teška je liga, znači kad sam došao prije godinu dana, iznenadila me. I došao sam ovdje i dobar nogomet se igra, drugačije nego u Njemačkoj gdje sam ja narastao. Tamo je malo više trka, ovdje se više igra nogomet i dobra je liga, vidi se da igrači znaju igrati nogomet, da znaju di šta, kako da treba raditi. I da, može se ovdje baš napredati i mogu ovdje puno naučiti. Ti kao igrač s nekim posebnim osjećajima dočekuješ ovako veće utakmice? Pa, meni je najdraža utakmica bila na Poljudu protiv Hajduka. To su uvijek najteže utakmice, kažem, i najbolje za mene, jer najbolje ekipe uvijek očekivaš i želiš gledati na kojem si nivou. Isto sad mi se borimo ovdje i da vidiš kako je protiv Petkovića, protiv Livaje, kako se protiv njih nalaziš i jesi ti na nivou ili nisi. Ja mislim da su te najbolje šanse da se pokažeš. Koliko te, jel te uopće opterećuje činjenica da su te ljudi u klubu već označili kao neki eksponat u izlogu? Navodno su već i neki menadžeri gledali utakmice. A meni je samo fokus na moje igre. Ja uopće ne mislim o nekim menadžerima ili transferima. Ja imam, moj fokus je samo ove sljedeće tri utakmice, da to odramo do Božića, do zimske pauze i meni se on fokusamo na utakmicima. Pričam puno sa Božićom da mi on pomogne. On je iskusan igrač i on mi isto uvijek kaže samo ti igraj svoj i ovo drugo će sve doći po sebi. Roj, zadnja domaća utakmica. Sigurno i vi priželjkujete malo veću podršku, dolazi iz Dinama. Pa dobro, normalno uvijek željkujemo podršku sa tribina. Znamo da će tribina biti puna, ali moramo priznati da će biti više Dinamovih navijača nego naših. Ali opet, lijepo igrati pred punom tribinom ili pred punim stadionom. To je dodatni impuls za sve igrače da daje još više od sebe. Ali, evo, mi smo sretni opće da će biti puna tribina, bez obzira za koga navija. I ti navijači, ja se nadam da ćemo se pokazati u najboljem svjetlu. Hvala.